Europske unije da su prepoznale stvarnu potrebu za izgradnju Pelješkog mosta i uz pomoć Europske unije i fondova koje nam stoje na raspolaganju, uvjeren sam da će se taj most početi graditi već sljedeće godine. Ovo je također prilika i da popričamo i da spomenemo povezanost i hrvatskih otoka i njihovu izoliranost. Jako mi je drago da sam imao priliku u parlamentu primiti delegaciju koju sam nazvao Otočka delegacija. U Europskom parlamentu smo razgovarali o mnogim temama, naravno fokus je uvijek bio prometna izoliranost i kako što bolje povezati hrvatske otoke sa kopnom. Nadam se da će u sljedećem razdoblju, u sljedećem mandatu u Europskom parlamentu biti prilike da u parlamentu razgovaramo i dalje o tim temama, naravno